Svaki zvuk koji čuješ pomaže ti da se fokusiraš na moj glas. Hipnoza je maksimalno stanje fokusa i otvorenosti za sugestiju. Putem hipnoze može se pomoći ljudima da ostvare svoje ciljeve, unaprijede kvalitet života, te može vam pomoći kod strahova. Većina ljudi se javlja da bi se riješilo loših navika, a u Bosni i Hercegovini ljudi su sve više zainteresovani za hipnozu. Međutim, ti ljudi ne pričaju javno da su oni bili na hipnozi, ali to nije kod nas slučaj samo za hipnozu, nego kod nas inače, kad bi neko rekao da ide kod psihologa ili psihoterapeuta, ljudi imaju mišljenje kao odmah si prolupo ili nešto. U stvari, dok na zapadu, u modernim zemljama svijeta je sasvim okej da svi ljudi koji su normalni i funkcionalni s vremena na vrijeme odu kod neke vrste terapeuta ili kouča da unaprede svoj život. Darko Trajković hipnozom se bavi godinama, te već pri prvom susretu može odrediti vrstu hipnoze nakon obavljenog razgovora. Da klijent izloži svoj problem, šta je njegov cilj i da ja njemu izložim svoj način rada i da mu objasnim šta je hipnoza i kako hipnoza funkcioniše. Darka klijenti najčešće posjećuju zbog strahova koji se ne mogu nikako riješiti. Postoje razni oblici strahova. Postoje recimo ljudi koji imaju, na primjer, fobije. To su strahovi koji su specifično vezani za određenu situaciju. Naprimjer, strah od letenja aviona. Može biti strah od neke životinje. Može biti strah od zatvorenih ili otvorenih prostora. Zatim može biti socijalna fobija. Znači, ljudi koji imaju strah od javnog nastupa. Strah kad se nalazi u prostorijama gdje ima jako puno ljudi. Svi strahovi zahtijevaju poseban tretman. Tako, na primjer, strah od životinja može se ublažiti hipnozom i to od 3 do 6 seansi. Seansa traje najduže 2 sata. A evo i kako se ljudi osjećaju poslije. Pa, uglavnom, ljude kad pitam nakon hipnoze kad ste se posljednji put ovako upustili, većina ih kaže da se nikad nisu tako upustili ili jako, jako dugo. Darko je prošao razne edukacije da bi se mogao uspješno baviti hipnozom. Oko godinu dana traje školovanje, ali je potrebno stalno usavršavanje. Ja ću također proći brzi kurs te pokušati hipnotisati našu Emiru. I sada, Emira, kada si se udobno smjestila, stavi dlan svoje lijeve ruke na moj dlan. Za koji trenutak ja ću brojati od 1 do 3. Kada kažem 3, želim da svojom rukom što jače stisneš moju ruku ka dole. 1, 2, 3, spavaj. Dublje. Dublje. Još. Dublje. Hajde, spavaj. Spavaj. Hvala mi to da djota ne zvuči. Spavaj. Dublje. Dublje. Stavi ruku na rame i lago me dublje. Nina, buba. Što se bolje opuštaš, što se više... Što se više opuštaš, što se bolje osjećaš. Što se više opuštaš, to se bolje osjećaš. Što se bolje osjećaš, što se više opuštaš. Što se više opuštaš, to se bolje osjećaš. Što se bolje osjećaš. Može putati. Što? To se više opuštaš. Spavaj. Zaspala. Emira ipak nije zaspala. Prva seansa nije uspjela. Sada ćemo pokušati drugu tehniku, ali sa pomagalom. 3. Sve si više i više opušten. U najdubljem si stanju relaksacije. Jedno 3 sata je ostalo. Nažalost, nismo imali još 3 sata da Emira odmori, ali moram vam priznati da je cijeli dan bila opuštena. Ne, nije od moje hipnoze, nego je Darko na početku opustio Emiru dok nas je uvodio u osnove hipnoze. U svakom slučaju, još jedno zanimljivo iskustvo.